Dobrodošli u 349. emisiju Školska liga. Bili smo na sportskom centru Savica, gdje je u organizaciji Zagrebačkog ragbi saveza održan treći turnir otvorenog kupa grada Zagreba u tag ragbiju u sklopu svjetskog programa. Krovna svjetska ragbijaška organizacija World Rugby organizira globalni program popularizacije ragbija pod nazivom Get into Rugby. Program se realizira preko organizacije Rugby Europe, nacionalnih i regionalnih saveza. Dio programa su Get into Rugby festivali. Tag ragbi uvodi ragbi kao sport na siguran način za djecu svih uzrasta. To je beskontaktna verzija ragbija u kojoj se koriste vrpce oko pojasa koje obrambeni igrači skidaju s pojasa napadačima umjesto obaranja, što omogućuje igračima da nauče osnove ragbija, dok su aktivni i zabavljaju se s prijateljima. Lijepi sunčan dan prošlog vikenda privukao je puno klubova iz Zagreba i Hrvatske i mnoštvo malih ragbijaša koji su se na terenima sportskog centra Savica natjecali, a nakon turnira uživali u druženju. Roditelji i ostali gledatelji pozorno su pratili nadmetanje na terenu i za svaki uspješan bod nagradili natjecatelje velikim pljeskom. Što se događalo na sportskom centru Savica, a i više informacija o ragbiju saznajte kroz izjavu glavne tajnice Zagrebačkog ragbi saveza, a također pogledajte izjave ostalih sudionika ove velike manifestacije ragbi sporta. Dobrodošli na Športsko-rekreativni centar Savica gdje smo organizirali beskontaktni ragbi, odnosno tag ragbi u sklopu Get into Rugby festivala koji inače nam pomaže Hrvatski ragbijaški savez. Tako iza mene se nalaze djeca iz Hrvatskog akademskog ragbi kluba Mladost, ragbi klub Sisak, ragbi klub Zagreb, ragbi klub Lokomotiva i Njemačka međunarodna osnovna škola. Pa u sklopu Zagrebačkog ragbi saveza organiziramo svake godine 2 do 5 turnira godišnje gdje u biti igramo tag ragbi koji nije pravi ragbi, već beskontaktni ragbi gdje se igra na temelju vezica, odnosno vrpci koji su sa strane, nemamo nikakve kontaktne. Tag je beskontaktna verzija ragbija u kojoj se koriste vrpce oko pojasa koje obrambeni igrači skidaju s pojasa napadačima umjesto obaranja. Pravila tag ragbija objasnila nam je Margarita, koja je na turniru bila sutkinja. Tag ragbi je prvenstveno izmišljen tako da bi se educirala mlađa djeca što je to zapravo ragbi. To, za razliku od ragbi, on je beskontaktan, sa svake strane vise 2 tega i zaustavlja se igrače tako da se povuče teg s njega. Znači nema kontakta i zato je primjeren, kao što ste mogli vidjeti, za mlađe uzraste. Eto, ovaj festival je upravo bio prava promocija i prezentacija tag ragbija. Da, tako je. Zagrebački ragbijaški savez to već organizira, koliko se sjećam, već 2 godine i svake godine imamo oko 50-ak djece i koliko vidim svi se vraćaju opet. Evo, lijepo vrijeme, zaista predivan ugođaj i slika ovdje na ovom terenu. Dosta roditelja djece zainteresirani su za ragbi. Pa interes postoji, naravno, uvijek nam je neka težnja ragbi više promovirati u medijima, jer dosta ljudi ne zna uopće što je ragbi, miješa ga s američkim nogometom i misle da je to neki jako grub sport, što zapravo uopće nije istina, samo su ljudi neupućeni i trebali bi malo doći pogledati i educirati se. Ono što nas veseli je, vidimo, ima i dosta curica. Tako je, u posljednjih godina se sve više curica priključuje, ali također imamo u seniorskoj ekipi 3 ženske ekipe na području Hrvatske, 2 u Zagrebu, Mladost i Zagreb, te 1 u Splitu, Splitska nada. Vi ste i predsjednica jednog kluba, je li tako, ženskog? Pa nam predstavite klub i recite nešto o klubu. Tako je, ja sam predsjednica ženskog ragbi kluba Zagreb, poznatiji kao Lavice. Imamo treninge na Rudešu 3 puta tjedno. Natječemo se na domaćim natjecanjima, prvenstvu i kupu Hrvatske, Interligi, regionalnoj ligi u kojoj sudjeluje ekipe iz 5 različitih zemalja. Te povremeno sudjelujemo u austrijskom i mađarskom prvenstvu. Također možemo se pohvaliti da iz naših redova dolazi čak 5 reprezentativki.
Evo, vi ste aktivna u ragbiju, evo na ovom festivalu ste bila u ulozi sutkinje, pa nam recite kakva je situacija s ovim stručnim kadrom općenito u ragbiju, evo u ovim mlađim kategorijama u tag ragbiju. Pa sudaca uvijek fali. Teška je tranzicija iz igrača u suca, ali za razliku od drugih sportova ovdje su igrači i treneri jako pristojni, samo kapetan smije pričati sa sucima, tako da smo jako zaštićeni i to je jedna od ljepota ovog sporta. Krovna svjetska ragbijaška organizacija World Rugby organizira globalni program popularizacije ragbija pod nazivom Get into Rugby. Program se realizira preko organizacije Rugby Europe, nacionalnih i regionalnih saveza. Dio programa su Get into Rugby festivali. Pa u sklopu Get into Rugbya gdje smo zaprimili naravno od njih tagove, odnosno markere i male tagove kao vrpce. Uglavnom koristimo vrpce u zamjenu za kontakt. Znači gdje djeca skidaju vrpce i koriste kao kontakt za drugog igrača. Evo, lijep sunčan dan, dosta djece je ovdje na ovom prostoru, na igralištu. Interes je ipak za ragbi, dosta klubova je došlo ne samo iz Zagreba na vaš festival. Da, danas smo ugostili Ragbi klub Sisak koji svake godine nam pomaže da skupimo što više djece i da u biti i mi njima na taj način pripomognemo u sklopu igre i u sklopu nekih natjecanja kojih imamo premalo na razini svake godine, jer još uvijek, kao što znate, ragbi je amaterski sport i imamo premalo djece i možda premalo saznanja o ragbi općenito kod roditelja, pa na taj način želimo približiti ragbi kao sport koji je na svjetskoj razini, gdje dolazi najveći broj gledatelja, gdje je skoro 5. u svijetu, tako da s te strane želimo približiti ragbi u Hrvatskoj roditeljima. Prva ragbi utakmica u Sisku odigrana je 1957. godine između ragbi kluba Mladost i selekcije igrača Beograd-Zagreb. Inicijativom studenata Tehnološkog fakulteta u Sisku 1970. godine osnovan je ragbi klub Student, a prvi nastup kluba bio je na drugom omladinskom prvenstvu Jugoslavije 1970. godine. Klub 1972. osvaja svoj prvi trofej, kup omladinskog prvenstva. To je početak jedne izuzetne generacije ragbijaša koja je stasala u Sisku i koja je u svojoj povijesti osvojila mnoge trofeje i titule. Ekipa iz Siska svake godine dolazi u Zagreb na turnir i svojim kvalitetnim nastupima pokazuju koliko je ragbi popularan u njihovom gradu. U Sisku smo već 50 godina i u 15.2. smo proslavili 50. rođendan. Trenutno imamo mlađe kategorije igrača, to je od 6 godina, 8 godina, 10 i 12 godina. Usporedno s time odrađujemo i ragbi školu u kojima obilazimo osnovne škole i vrtiće te animiramo djecu za ragbi. Ovo nam je treći nastup na ovome turniru i djeca su zadovoljna sa igrom. Ovakvi turniri su atraktivni za djecu i pridonose populaciji ragbi sporta. Djeca pričaju o igrama i o druženju te privlače svoje vršnjake na ragbi. Zašto tag ragbi? Tag ragbi zbog toga što to nema kontakta, djeca se zabavljaju, približi im se igra na taj način da nema ozljeda, uživaju u tom sportu, pogotovo ovako kad je lijepo vrijeme. Glavni organizator festivala bio je Zagrebački ragbi savez, koji kroz svoje programe popularizira i promovira ragbi sport, a posebno je program usmjeren na mlade i početnike, kojima je ovaj sport koristan za razvoj tjelesnih i mentalnih potencijala. Tag ragbi je idealno natjecanje za djecu i daje im, osim natjecanja, mogućnost druženja i ulaska u svijet sporta.
Što se tiče festivala, ne samo festivale, radimo otvoreno prvenstvo grada Zagreba gdje pokušavamo približiti to na jednoj regionalnoj razini gdje pozivamo naše u biti susjede iz Slovenije, iz Srbije, iz Mađarske da nam dođu pri pomoć, da na taj način približimo još jedan veliki festival, ali i natjecanje u ragbiju gdje kao što vidite iza mene se ovdje nalaze od 8 godina do 13 godina vršnjaci i mislim da smo napravili jedan dobar posao jer svake godine približimo i do 100, imamo i do 100 djece na turnirima, odnosno festivalima, a možemo vidjeti i kroz recimo Europsko prvenstvo koje organizira Hrvatski ragbijaški savez svake godine, time možemo približiti ragbi Hrvatskoj, a i šire. Prvi i najstariji ragbi klub u Hrvatskoj je Hrvatski akademski ragbi klub Mladost, jedan od vodećih ragbi klubova u državi i klub koji je svojim rezultatima itekako zaslužan za razvoj ragbija u Hrvatskoj. Slogan kluba je "Ljudi dolaze i odlaze, ali mladost ostaje". Mladi mladostaši su bili i na Savici, na 3. kupu Zagreba u tag ragbiju. Evo, pozdrav od ekipe Mladosti do 12 godina. Nalazimo se na tag turniru na Savici radi promocije ragbija gdje igramo s našim prijateljima iz njemačke škole, iz ragbi kluba Zagreb, ragbi kluba Sisak i ragbi kluba Lokomotive. Tag je beskontaktan sport, preporučujemo ga svima, znači nema kontakata, samo se dodaje lopta i djeca trče i ja se nadam da će ovakva promocija biti sve više za naš sport. Inače, ragbi klub Mladost je najstariji ragbi klub u Hrvatskoj, osnovali smo 1954. godine i aktualni smo prvaci Hrvatske u seniorskoj konkurenciji. Imamo mlađe ove pogone kojima nastojimo te rezultate iskoristiti da privučemo čim više djece, a nadamo se i sponzora u klub. Nalazimo se na ragbi klubu, nalazimo se na terenima kod Sportskog parka Mladost i pozivamo sve roditelje da posjete, da vide naše web stranice, naše Facebook stranice, mailove i da nam se jave ili preko mailova, preko telefona na sve moguće kontakte koji postoje. Pa ragbi nije popularan sport u Hrvatskoj, mi smo više ovako interno se dogovaramo, klubovi znamo među nama, među ragbi zajednicom. Ovaj turnir je dosta znan jer se već, ja mislim, 3. ili 4. godinu igra za redom, ali evo, zahvaljujući vašoj televiziji i drugim medijima, mi se nadamo da će se to proširiti, da će svake godine biti sve i među zajednicom van ragbija da će biti znani i da će privući druge ljude. Tag ragbi se igra zato jer ga mogu igrati početnici, kao što imamo dečke tu koji imaju svega 2-3 treninga, a može zajedno istovremeno igrati sa djecom koja se bave ragbijem po 2-3 godine. Znači u našoj ekipi imamo jedne i druge i zato je prihvatljiv, što nije potrebno neko veliko iskustvo ili ragbijaško znanje da bi igrao ovu beskontaktnu verziju ragbija. Zovem se Max Pus, igram ragbi već pola godine i jako mi se sviđa zato što je zabavan. Uglavnom, ekipa je uvijek dobra prema meni i ja sam uvijek dobar prema njima i svi koji žele doći ovdje dobrodošli su. Zagrebački ragbi savez itekako vodi brigu o stručnom kadru, to jest trenerima, koji za rad moraju imati potrebne licence i stručno osposobljeni kako bi što kvalitetnije radili s mlađim kategorijama, ali također i sa seniorskim momčadima koje nastupaju na državnim i međunarodnim natjecanjima i turnirima. Koliko pozornosti pridajete, odnosno koliko ulažete u trenere i u suce, jer su oni zaista neizostavni dio svega toga, koliko su oni prisutni u tome, njihova edukacija što se tiče Saveza Zagrebačkog i Hrvatskog i briga prema njima? Pa, nažalost, još uvijek je mali broj i sudaca i trenera u ragbiju, jer raspolažemo sa, ajmo reći, izdatačnim financijskim sredstvima koje nam naravno pomaže i Sportski savez grada Zagreba, ali i Hrvatski ragbijaški savez. Za sada trenutno raspolažemo sa 3 trenera, no međutim sve skupa u Zagrebu imamo preko 25 trenera koji zajedno sa klubovima rade s djecom svake godine. A kontinuitet ragbija traje tokom cijele godine, mislim što se tiče seniora i nekih mlađih uzrasta kao što su to juniori ili mlađi kadeti, oni treniraju čitavu godinu i vani bez aktivacije u balonu ili kroz dvorane, no međutim što se tiče djece, uglavnom kroz škole, osnovne škole boravimo u dvoranama i tamo treniramo i sustavno radimo na tome da nam škole pomognu da možemo trenirati preko
znači zimskog perioda i time povećavamo taj trenažni ciklus. Ragbi klub Zagreb je osnovan 1964. godine, a sama povijest seže i do 1955. godine, kada je osnovan Ragbi klub Trgovački. U dugoj povijesti klub je osvajao prvaka bivše države, a također i Hrvatske. Najbolji period u povijesti kluba bilo je razdoblje od 1974. do 1984. kada je klub osvojio čak 6 naslova prvaka bivše države i jednom je proglašen najboljom ekipom grada Zagreba. Klub je dao pregršt reprezentativaca i odgojio niz mladih igrača, kasnije vrhunskih igrača ragbija, uzornih mladih ljudi kojima je odrastanje uz ragbi bila odlična baza za kvalitetno uključivanje u sve kasnije životne izazove. Svoju ljubav prema ragbiju pokazali su i mladi Zagrebaši na turniru na Savici. Dobar dan, ja sam Marko, trener sam u ragbi klubu Zagreb! Evo, mi smo tu mlađe kategorije U8 i U10 došli na ovaj turnir na Savicu. Šta smo došli, izgubiti ili pobijediti? Pobijediti! Tako je, i to ćemo i napraviti. Ovo je super za ove klince beskontaktni ragbi koji se događa tu na Savici, jer je to prelaz za onaj pravi ragbi koji njih tek sve očekuje, naravno, nakon što ostanu dugo i dugo u klubu. Tak, dečki? Da! Tako je. Zorba, reci, molim te, zašto treniraš ragbi? Treniram ragbi zato što sam našao sport na kojem se konačno mogu valjati u blatu do mile volje. Odlično. Bravo. Matej, molim te, dođi. Reci zašto treniraš ragbi? Svidio mi se, točnije trener mi je došao u školu i svidio mi se ragbi, tako sam se upisao. Ok, a sada pitam ove najmanje. Dečki, di trenirate ragbi? Koliko dugo? U školi. U koju školu idete? Pa sam u školu u Urbani. Koliko dugo trenirate? Ne znam. Jako? 4 mjeseca. 4 mjeseca. 4 mjeseca. Kako vam je na treningu u školi? Dobro. A kako vam se sviđa ovdje? Isto dobro. Je li je? Da. Dobro. Bolje. Pero, molim te, objasni nam zašto mi sa tom jajasnom volimo se igrati. Zato sa njom se može pucati. Sa nodom i može se držati sa jednom rukom i sa dvije. Aha. Evo, u ragbi klubu Zagreb, znači od ovih najmanjih kategorija koje vidite, U8, U10, U12, U14, U16 i 18. Sljedeći korak su seniorska ekipa koja se natječe u kupu i u prvenstvu Hrvatske već više od 50 godina uspješno. Biće još uspješnije, ja se nadam. A u stvari ovi najmanji su nam najveći podstrek da to sve uopće može funkcionirati, da jednog dana dođu do seniora i zaigraju pravi ragbi i za klub i za reprezentaciju. Zagrebački ragbi savez ima niz programa u budućem periodu, a naravno većina je usmjerena na popularizaciju ragbija i okupljanje što većeg broja mladih u ovaj sport. Spomenut ću samo da 21.3. opet organiziramo jedan tag ragbi u sklopu Get into Rugbya i da ćemo se nalaziti u Rijeci gdje ćemo isto tako pripomoći hrvatskoj reprezentaciji kroz njihovu prijateljsku utakmicu kako bi navijali što više i prikazali djeci da je ragbi u biti super sport i da se trebaju sustavno baviti takvim super sportom. Pa ja bi pozvala u biti svu djecu i sve roditelje da se prijave na ragbi, da to nije tako grub sport kao što možda neki misle koji nisu upoznati sa temeljima ragbija. To je jedan sport isto tako kao što je to nogomet, rukomet ili košarka gdje ima kontakata, ali ne previše, a svi članovi, odnosno sva djeca koja žele trenirati ragbi mogu se javiti u naše klubove zagrebačke. To su Hrvatski akademski klub Mladost, Ragbi klub Zagreb, Ragbi klub Lokomotiva, Ragbi klub Novi Zagreb. I imamo akademski ragbi klub Zrinski. A ukoliko možda cure žele trenirati, one se mogu javiti u ženski akademski ragbi klub Mladost i u ženski ragbi klub Zagreb. Tako da i za njih imamo jednu isto klubove u kojima se one mogu prijaviti, učlaniti i igrati ragbi. Ragbi klub Lokomotiva svojim osnivanjem i radom započinje 1960. godine.
a prvu utakmicu klub je odigrao 1964. Danas klub intenzivno radi na osposobljavanju mlađih uzrasta za natjecanje te održavanju seniorske momčadi. Ističu se rezultati mlađih kategorija kluba starosti do 16 godina, koja je 2015. osvojila prvenstvo Hrvatske, i seniorske momčadi koja je osvojila drugo mjesto u drugoj austrijskoj ligi, te 2014. i 2015. postala prvakom druge Hrvatske lige. Lijep pozdrav sa Savice, evo da vam predstavim jedan ragbi klub koji radi u Zagrebu, to je ragbi klub Lokomotiva. Ovo su naši Lokosi. Ragbi klub Lokomotiva ove godine radi na pomlatku, odnosno imamo više generacija od U8 pa do U14. Danas smo sudjelovali na tag ragbiju i bilo nam je odlično. Pa evo imamo tu s nama jednog mladog Lokosa, Luku Stipetića, koji bi želio nama reći kako mu je danas bilo, Luka. Bilo je odlično, ja sam jako sretan, nadam se da su moji prijatelji iz kluba isto jako sretni. Jedno jako zabavno iskustvo. Baš mi je drago što je to tako lijepo, što si tako lijepo rekao. Reci ti meni danas, koji ti je bio najdraži dio turnira? Kad smo igrali. Pa dobro, recimo neki dio iz igre koji možeš izdvojiti? Kad smo svi zabijali i skoreve, uzimali tagove i tako dalje. Eto, bili na vrhuncu. Di mi je Luka? Luka, dođi naprijed, šta ti imaš za reći, ali te je bilo lijepo? Da, bilo mi je lijepo i zabavio sam se. Eto, drago nam je. Evo, lijep pozdrav još jednom sa Savice i to je bilo to. Ovo je klub sa najviše luka. Na trećem kupu Zagreba u tag ragbiju sudjelovala je i Njemačka međunarodna škola Zagreb, u kojoj je ragbi itekako popularan sport. Škola iz Njemačke, ekipa ragbija iz Njemačke međunarodne škole iz Zagreba. Djeca inače iz trećeg razreda osnovne škole, petašica jedna i šestaš. Još bolje, on je iz drugog razreda, evo. Inače, David je s nama danas prvi put na ragbiju, prvi put igrao. Kako ti je bilo danas igrati? Dobro. Još nešto za reći? Pa, uzeo sam jedan tek. Dobro. I fora igrat. Super. Evo, ovo je inače već od kada traje ova manifestacija, festival tag ragbija, njemačka škola sudjeluje u aktivnostima. Jako nam je drago doći i super je podružiti se s drugom djecom, odigrati na prekrasnom vremenu isto par utakmica. Glavno su biti oni se zabave i da se ragbi dalje razvija i u Zagrebu, a i u našoj školi. Ton inače je prva cura u povijesti škole koja je počela igrati ragbi. Nešto možeš ti reći? Pa da, meni je ragbi super i ja sam se zabavila. Feđa je dugogodišnji isto već igrač, iako je treći razred, treći ili isto drugi? On je treći, dobro je. Kako je tebi igrati? Meni je super, odlučio sam se za ragbi zato što tada još nisam volio nogomet i košarka mi je bila dosadna pa sam se odlučio za ragbi. Sad voliš nogomet više od ragbija ili? Ne. I evo naš zadnji igrač danas što je došao je Barnabas, odnosno Barni. Barni inače iz Mađarske. Also, wenn ich Rugby spiele, ich fühle mich frei und glücklich und ich mag meine Freunde hier und ich mag Rugby. Evo, lijepo je vidjeti ovdje u ovakvom lijepom danu da subotom dolaze roditelji i djeca na sport, odnosno na ragbi. Dođite i vi, pozivamo sve koji žele sudjelovati i aktivirati svoju djecu da kroz sport i neke aktivnosti, kao što su to sportske aktivnosti, da uvedu svaki vikend promociju sporta, ali evo samim time i našeg ragbija. Čestitke organizatoru, Zagrebačkom ragbi savezu, na odličnoj organizaciji trećeg otvorenog kupa Zagreba u tag ragbiju, a također velike zasluge pripadaju natjecateljima, sucima i roditeljima i volonterima koji su pomogli u organizaciji i promociji ragbija. Odlazimo sa Savice puni lijepih dojmova, sportskog druženja i dječje razigranosti, s nadom da ćemo se opet vidjeti i sljedeće godine na 4. kupu grada Zagreba,
u svrhu dobrobiti za razvitak ragbija i malih ragbijaša. Završila je još jedna emisija Školska liga. Gledajte nas i sljedeći tjedan kad vam donosimo nove priče iz svijeta sporta, a do tada pozdravlja vas ekipa Školske lige.